Mjesec februara je za humanitarnu organizaciju Hadžijski fond Austrijec u Zamen bio izuzetno aktivan. Hadžijski fond je prethodnog mjeseca za liječenje naših sugrađana u Turskoj i Zagrebu donirao 21.000 eura. Novčana pomoć pružena je Naidi Nukić, Azmiru Kulješeviću, Arslanu Kulačiću, Mehi Nukiću i Mustafi Aljanoviću. Osim pomoći našim sugrađanima, fond aktivno učestvuje i u pružanju pomoći na svim stranama svijeta, a prošlog mjeseca uplatili su 3.500 eura za izgradnju mosta na Madagaskaru. Sjedište Hadžijskog fonda je, između ostalog, u prethodnom periodu posjetio i načelnik općine Živinice Samir Kamenjaković i tom prilikom predsjedniku udruženja Dahić Rami uručio veći broj zahvalnica i priznanja, a iz razloga aktivnog pružanja pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija. Evo, nalazimo se u Beču, iz islamskog centra našeg, u Beču, 21. biciklu, koji je naš doktor Samir Kamenjaković želio da posjeti nas u dijaspori i naše humanitarno udruženje Hadžijski fond, i ovom prilikom da nam uruči svoje hedije poklone koje je donio iz Bosne i Hercegovine, da ga Allah nagradi, pa evo vidimo neke hedije žena na uruči. Želim vam se zahvaliti na svemu. Prvo što ste otvorili svoja vrata našem narodu i pomažete sve ove godine. Ja zaista od srca želim pokloniti srce Živinica, naš grb općine Živinice, da ga nosite i uvijek ste dobro došli u Živince. Želim vam se zahvaliti u ime građana općine Živince da tako nastavite sve što vam bude bilo potrebno. Općine Živince, ja kao načelnik stojim vam na raspolaganju. Hvala vam, da sam vam nagrao. Ovo vam je posebno, želim zahvalnicu dati Hadžijskom fondu, također općina Živince, načelnik i općinsko vijeće općine Živince. Vam želim uručiti zahvalnicu za sav trud, rad i strpljenje koje imate, prije svega da skupite humanitarnu pomoć, da je dovezete i date ljudima kojima je to najpotrebnije. Hvala vam od srca još jednom, Hadžija, da ste mi živi i zdravi puno godina. Ja sam vam donio i naš simbol Živinica, naš stečak koji je prepoznatljiv i samo se nalazi u Živinicama, u Bosni i Hercegovini ga ima na više mjesta, ali najviše u općini Živince, i želim da ga s ponosom nosite u vašem udruženju i da promovišete Živince, jer vi ste rodom iz Živinica i posebno još jednom osta. Hvala vam lično što vi lično ne zaboravljate svoj rodni kraj. Tako, hvala. Fond se ovom prilikom zahvaljuje svim građanima u dijaspori i donatorima koji su bili učesnici u ovim humanitarnim akcijama i, kako navodi predsjednik Hadžijskog fonda Ramo Dahić, pomagajući drugima pomažete i sami sebi.